Turista koji žele vidjeti dupine u sjevernom Jadranu sve je više. Edukacijske ture, potrage za dupinima vode stručnjaci Instituta za istraživanje i zaštitu mora Plavi svijet iz Velog Lošinja. S njima je plovila i Ovdje smo sasvim na jugu naše županije Primorsko-goranske, usred Lošinjskog arhipelaga. Dupine smo vidjeli 4 ženke, 4 jedinke. Svaki val i svaki skok nije dupin. No više o tome zna ovdje biologinja Jelena. Dobar vam dan. Dobar dan. Koliko smo ih doista vidjeli? Je li to bilo vidjeli smo 4 odrasle ženke. Čak ih znamo njihova imena, zahvaljujući istraživačima koji su isto bili s njima i koji su ih našli, koji zaista su stalno s dupinima i poimence znaju svakoga po oznakama na leđnoj peraji. Dakle, mi smo sad bili sa Andreom, Anom, Denijem i Kiko. To su 4 ženke koje dobro poznajemo jer su jedinke koje su pripadnice ove skupine koja broji oko 200 dupina koje su rezidentne u ovom našem Lošinjskom arhipelagu. Kad se vide dupini, treba usporiti, smanjiti brzinu, ne prilaziti im sprijeda, presjecati im put ili pokušati ući u njihovu skupinu jer na taj način ćemo ih uznemiriti. Znači, držimo se po strani na nekakvih 50 metara udaljenosti i polako ih sasvim umjerenom brzinom pratimo. Svi žele vidjeti dupina. Htjeli smo jednostavno naučiti kako se to treba raditi, na koji način se zbilja treba ponašati. Mnogi ljudi su to prepoznali, tako da zaista upravo s nama rade takve ture i nekako im je i najveća garancija da će ih vidjeti. Znaju da smo mi upravo ti ljudi koji najviše o njima znamo i gdje može se najviše naučiti. Hvala, sretno dalje u vašem istraživanju. Ovdje nam je i posjetiteljica iz Nizozemske. Jelena, dobar dan. Kakav vam je osjećaj bio vidjeti? Navodno vama ovo nije prvi put. Dobar dan. Pa nije prvi put. Da, ja sam već imala priliku u životu da vidim delfine, ali nikad na ovako otvorenom moru. I potpuno je drugačiji doživljaj zaista vidjeti ih kako oni prirodno plivaju. Uz edukaciju koju smo dobili pre ove plovidbe zaista je savršeno sve. Kompletan utisak je ispunjen. Hvala lijepo. Dakle, stignete doći, svakako potrudite se, nije Mali Lošinj daleko, samo se javite Institutu Plavi svijet i zaista je doživljaj nevjerojatan.